Замислите ово, вие купите neki токен Uložite u neki token, stavite ga na neku platformu, čuvate ga godinu dana i dobijete 100% još tih tokena. Jel tako da zvuči zanimljivo? Ovo morate pogledati do kraja da ne bi stali na nagaznu minu. Međutim, prije nego što krenemo na temu, samo informacija kasnije ide drugi video snimanje u kojem ćemo napraviti izvlačenje. Tako da ispod ovog videa, pošto je ovo tema koja se najčešće tiče i početnika u cryptospace i svih onih koji tek ulaze u ovo, napišite ispod ovog videa kriptovalute za početnika početnike nekoga od vas ću izvući neko od vas će dobiti hardware wallet tako da kripton vočanik tako da eto pošto je video za početnike kogod napiše ispod ovog videa i stavi like obavezno, like i natpis kriptovalute za početnike ulazi u izvlačenje, a sad idemo na temu. Sada ću vam pokazati ovdje primjer, ovo je samo primjer, znači e, sada nećemo pričati ni o ovoj mjenjažnici, ni o ovome tokenu. Želim vam samo reći koja je ovdje informacija koju oni komuniciraju sa nama i onda ću vam nasrtati na tabli od A do Ž što se ovdje događa. Znači vi kad vidite e, na društvenim mrežama, na razno raznim grupama na Facebooku, na Telegramu, na Twitteru, svugdje, vidjet ćete ovakve oglase u kojima se mjenjačnice, razno razne mjenjačnice i male i velike oglašavaju u kojima nude veliku akciju dva tjedna uh, imate 100% na tokene koje čuvate samo kod njih. Međutim, u praksi kako to izgleda u praksi sad ću vam pokazati da ne bi, da ne bi, pogotovo ako ste novi u Krypto u ako ste novi u ovome kripto ludom svemiru da ne bi jednostavno nagazali na minu. Našli smo projekt, našli smo mjenjašnicu znači i oni nama nude 100% u toj oglasnoj kampanji dva tjedna ludilo i tako dalje. I onda ljudi koji su brzopleti, koji ulete u kripto space bez razmišljanja, bez edukacije, bez želja da nauče neke stvari koji vjeruju samo brojkama koje brzo vide, oni kažu čovječe pa ovo je dobro, ako ja kupim tisuću ovih a, tokena, nakon godinu dana imat ću dvije tisuće, imam samo dva tjedna, traje ova akcija, brzo ću ja to kupiti i tako dalje. Međutim, što se ovdje radi? Oni vam daju 100%, ali na sljedeća dva tjedna. Što to znači u praksi? To znači da ćete vi dobiti 100% na ovih tisuću, ali na sljedeći način. Godina ima 52 tjedna i to se dijeli sa 52. Kad ovo podijelite sa 52, dobit ćete 38 tokena, puta dva tjedna to je jednako 76 tokena što znači da ćete vi imati ukupno 1076 ovo je realna brojka i zato budite oprezni, nemojte ljudi nasjedati na razno razne marketing fore koji vam prodaju mjašnice uvijek dobro istražite koji je period kada dobivate, što dobivate.